Poštovani gledaoci, dobro jutro, pratite Nedimovih 5 minuta. 28. aprilsko jutro u našoj zemlji je uglavnom u znaku pretežno oblačnog vremena u centralnoj i istočnoj Bosni, dok je u krajini umjereno oblačno sa sunčanim intervalima, a u Hercegovini sunčano uz malu oblačnost. Jutro se ponovo najhladnije na Bjelašnici sa minus 1 stepena, najtoplije u Neumu sa 14 stepeni Celzijusa. U glavnom gradu jutro sa svega 7 stepeni Celzijusa i on se nalazi upravo između najtoplijeg i najhladnijeg grada. Utjecaj ciklone iz oblasti Dženovskog zaljeva polako se približava našim područjima, atmosfera se postepeno kvari, ali će još u prvom dijelu dana prevladavati uglavnom suho, dok u drugom dijelu dana sami utjecaj ciklone donosit će veću količinu oblačnosti, mjestimične padavine u obliku kiše i lokalnih pljuskova. Sutra će zato kiša biti mnogo češća i mnogo upornija, a možemo je očekivati gotovo cjelodnevno. Dok danas, ipak, ona će biti sve tek samo povremena. Najniža jutarnja temperatura, evo kao što možemo i vidjeti, je uglavnom još uvijek iznad višegodišnjeg prosjeka, ali se te anomalije polako dovode u svoj red, dakle uprosječujemo te minimalne temperature zraka, dok su one maksimalne već odavno pale na okvire prosjeka ili tek malo ispod njih. Danas maksimalne dnevne temperature u većem dijelu zemlje od 14 do 19, a na jugu zemlje do 22-23 stepena Celzijusa. Sutra, kako smo najavili, utjecaj ciklone koji se kasnije primiče ka istoku naše regije uzrokuje destabilizaciju atmosfere, pri čemu češća kiša je svakako moguća u cijeloj zemlji. Takva situacija se zadržava i 30. aprila, ali kiša je tada upornija na istoku naše zemlje, kako ona odmiče dalje prema Srbiji i Rumuniji, ali svojom cirkulacijom šalje nestabilan zrak u naše krajeve. Za 1. i 2. maj prognoziramo uglavnom sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost u prije podnevnim satima, ali poslije podne razvoj oblačnosti uspjet upravo zbog tog zadržavanja količine nestabilnog zraka sa istoka kontinenta, svojom cirkulacijom i dakle istočnim i sjeveroistočnim vjetrovima u naše krajeve može donijeti lokalne pljuskove tokom dana, tako da će biti koliko toliko toplije u odnosu na protekla dva dana, ali će svakako biti i nestabilno. Dakle, ne možemo potpuno računati na suhi 1. maj. Nakon toga možemo najaviti da od 5. maja ide postepena stabilizacija vremenskih prilika, no i ona će ići postepeno sve sporije, kako još uvijek postoji upitnici na prognoznom materijalu. Zašto je to tako? Zato što idemo izvan okvira koji je u predviđenom od 7 dana. Kako idemo dalje, vjerovatnoća modela opada, a samim tim prognoza postane nepouzdanija. No, iako je prognoza poprilično nepouzdana, one mjesečne se iz svakoga mjeseca u mjesec, odnosno bolje rečeno iz godine u godinu, pokazuju dosta preciznim i dosta pouzdanim. Prognoze poput mjesečnih polako dobijaju svoj kredibilitet kod prognostičara i svakako danas ćemo spomenuti nešto malo više o maju mjesecu. Maj mjesec je inače posljednji klimatološki proljetni mjesec za klimatologe. Kad kažemo klimatologe, oni uvijek uzimaju period od 1. do 1. kako bi im bilo lakše računati sezonu. Upravo ovaj mjesec obiluje konstantnim padavinama, ali ne previše obilnim. Izuzmemo li 2014. godinu koja je napravila haos u Bosni i Hercegovini sa velikim poplavama. Ali upravo 2014. godina donese i najveću količinu grmljavinskih pljuskova, odnosno tad se atmosfera i budi da najviše grmljavinskih nepogoda u toku dana bude nad područjem ne samo naše zemlje, nego generalno gledano i regiona. Kada govorimo o prvim vrućim danima, upravo u maju mjesecu se prosječno pojavljuju prvi vrući dani na području naše zemlje, prvenstveno na sjeveru i jugu. Ove godine možemo spomenuti da prva dekada mjeseca maja trebala bi biti nešto promjenjivija i nestabilnija, ali sa kišom u granicama oko prosjeka, dok od polovine maja pa sve prema njegovom kraju trebali bismo očekivati jačanje anticiklonalnog djelovanja, dakle stabilnih vremenskih prilika, a tada bi i prostrujala veća količina toploga zraka sa sjevera Afrike u kombinaciji sa
azorskom anticiklonom koja je okidač za stabilne vremenske prilike u ovo doba godine. Naravno, kako idemo prema ljetu, ona je sve izraženija, ali je upitan njen utjecaj od određenih indeksa sa kojim vas ne bi zamarao s obzirom na to da su to stručni pojmovi koji zahtijevaju više razumijevanja. No sve u svemu, druga dekada i treća dekada maja djeluju mnogo stabilnije, mnogo sunčanije i mnogo sušnije. Ipak, temperaturno iznad višegodišnjeg prosjeka i ovaj maj možemo predvidjeti, ali što govorimo o količinama padavina, onda možemo reći da se radi uglavnom o nekom prosjeku ili tek malo iznad u određenim područjima, ali naravno to je sve uslovljeno grmljavinskim pljuskovima, jer u grmljavinskim pljuskovima i tim lokalnim padavinama koji su zastupljene u ovo doba godine, onda možemo samo reći da je pouzdanost prognoze lokalnih pljuskova gotovo nemoguća s obzirom na to da od određenog lokaliteta do lokaliteta količina padavina može varirati. I to bi bilo sve za današnje javljanje. Dragi gledalci, hvala vam na pažnji. U sljedećim emisijama naravno posvjetit ćemo više detalja u mjesecu maju. Vratit ćemo se kroz retrospektivu događaja. Pogotovo ćemo obraditi poplave koje su nas zahvatile 2014. godine i sušu iz 2003. godine koja je prethodila paklenom ljetu. Naravno, više informacije o nekim izrekama koje smo malo zapostavili u zadnje vrijeme počet ćemo ponovo u maju. Ugodan ostatak ovog, pa možemo reći ipak ljepšeg dana u odnosu na jučerašnjeg i doviđenja.